Ok, Duška Boban, vizualna umjetnica iz grada, sudionica ovog salona. Ovako, prvo mislim da je uopće čak i ta riječ scena pomalo grandiozna u odnosu na ono što se događa u stvarnosti. Ne bih pričala o podijeljenosti jer onda to nekako pretpostavlja na dvije grupe ljudi. Meni se čini da tu postoji ipak nekoliko fragmenata ili dijelova. Ljudi koji djeluju, izražavaju se u različitim umjetničkim rodovima, recimo to tako. Što se mene tiče, osobno bih procijenila da zapravo u konačnici kako to u životu je, svi zaista jesu tamo gdje im je mjesto, ovisno o tome što su izabrali da će u životu raditi ili o nekakvim drugim njihovim psihološkim karakteristikama osobe, etika, moral, što god, nije uopće bitno, afiniteti, ukus, estetika, znači mislim da su stvarno ljudi tamo gdje jesu. Ono što mene zabrinjava je što mi se čini da zapravo niko nije zadovoljan s tom svojom pozicijom, a da to primarno proizlazi zapravo iz jedne hermetičnosti koja vlada za svaku od tih grupica. Nemam osjećaj, ne znam da li se dovoljno dobro objašnjavam situaciju, ne mislim da se one moraju nužno povezivati međusobno, ali mislim da im treba puno veće, kako bi rekla, prožetosti sa samim gradom na jedan način, fali jedne živosti, fali jedne prokrvljenosti, možda čak i aktualnosti, ali ne mislim da je pitanje samo odgovornosti umjetnika, bilo koje grupacije o kojoj pričam, nego da se zaista radi o jednom globalnom trendu, krize našeg jednog nesigurnog svijeta u kojem je onda i umjetnik logično marginaliziran, samo što ipak mislim da je u Splitu to još potencirano jednim nerazumijevanjem upravno političkih struktura koje bi mogle dozvoliti puno veći prostor ili prepoznat potencijale za sam identitet grada i onda i osnažiti ili financijski ili prostorima. Na 101 drugi način, mislim, na puno načina na koji se to već radi. Pa ja mislim da je apsolutna privilegija biti umjetnik i da se vrijedi za nju boriti. Samim tim je i odgovornost sasvim sigurno velika. Umjetnik ima nevjerojatno moćne alate, koje je šteta onda kad ih zapravo ne koristi. Ne koristi ih uopće u svrhu komuniciranja svijeta svijetu, općenito. I mislim da je to isto jedna od tih pomalo slabih točki u ovom gradu. Mislim da se ti alati umjetničke prakse nedovoljno koriste da bi se njihovim putem artikulirale vrlo relevantne stvari koje nam se događaju ko zajednici.